prva skupina, 1500 metara, kadet Ivan Tomić, Mađaralo Ivan i Sarma Mujić, Bušić i Bušić, 7 trkačica koje će trčati na 1500 metara u ovoj prvoj skupini. A čini se da je skupina povela Dora Bušić za Dinamo Zrinjevac. Thank you.
Evo ćemo se odnosno finish, poslije 100 metara. I pa ćemo se uvučiti prva u ovoj skupini, s 5.19 na drugom mjestu, zatim Zapisić, Mađeralo i treća Dora Bušić. A nama su stigli rezultati, 1000 metara kadeti, Ivan Milas.